Heks je dobra prilika sada ili šta ćemo sa Heksom? Dobivam dosta pitanja, ovo je sad screenshot od Heksa, međutim sad je tu gdje je i ljudi me pitaju, Jure, da li je ovo možda dobra prilika za uhvatiti neke X-ave sada na ovoj sada situaciji, nakon svega što se dogodilo, nakon svih tih vijesti, nakon tužbi. Kaže, Jure, da li je ovo prilika da po ovoj cijeni sada nešto kupimo i da ga hvatamo gore na X2, X3, da bježimo i tako dalje. Da li se Hex može vratiti, ne može se vratiti i tako dalje. Ovo što ćete sada čuti nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti niti financijski, niti kripto savjet, samo iznosim svoja vlastita mišljenja, vi uvijek za sebe morate donijeti vaše vlastito mišljenje. Ja ću vam reći na jednom drugom primjeru kako sam ja tada postupio, kako sam preživio i kako bi da sada razmišljam na isti način pristupio Hexu, međutim ja u Hex neću ići. Ko se opeče jednom, puše i na hladno. Međutim, ovo što se Hexu dogodilo, povijesni pad, ono brutalica lagana sa 0,55 na 0,0057 po ovome ovdje. I normalno je da mnogi razmišljaju, čekaj malo, idem staviti nešto unutra, cap, cap, prodat, izaći, to je to. Međutim, ja se sjetim Lune, kakav je to pad bio, strašan pad. Znači, sa 120 dolara drito dole liftom, kao da ste mu presjekli one konope, padne na 1.12, 1.13, tako nešto, i taj dan skoči na 6 dolara. Bam, ja kažem, vidi ovo, puta 5, puta 6 je napravio, pao opet, to je prilika, sad ćemo ga hvatati na puta 2, puta 3. Kupim za 13.000 dolara, do jutra zero. A taj mjesec, sad će ovi najlošiji među nama, oni najgori, oni koji gledaju ovako, onda će oni reći ispušio si na Luni. Međutim, taj mjesec, 5K u plusu sam završio. Kad se sve gleda, sada unatrag kad gledam. Zašto? Zašto su meni moje investicije taj mjesec donijele kasnije, kad podvučemo crtu 5K gore? Pa zato jer sam se branio sa Fantomom i sa Cardanom tada, koji su ni krivi ni dužni jer je Luna srušila cijelo tržište, padali dolje na neki 19-20 centi. Sve što sam tada kupio, jednostavno Cardana i Fantoma, kad sam sve to poslije prodao na puta 2, puta 2,5 kasnije kad su cijene eksplodirale, ja sam na kraju bio sve moje investicije taj mjesec 5000 dolara u plusu. Sada imamo situaciju, Hex je dolje, Hex je na dnu, tužbe, što ako ovo, što ako ono, što ako se priča odmota u drugom pravcu, da li je ovo prilika? Da sam ja sad, pričamo hipotetski, zato jer ja neću sad stavljati ništa u Hex, ali kad bi ja sada stavljao neki novac u Hex, nadajući se najboljem, nekoj vjeri da će se ovaj projekt ipak pomaknut, ja bi to napravio na isti način kako sam se zaštitio tada. Samo sad se ne bi štitio ni sa Cardanom, ni sa Fantomom, niti sa bilo čim, nego bi se štitio isključivo sa Bitcoinom na način, ako stavljam 100 dolara u Hex, ja bi stavio još 200 u Bitcoin. Bitcoin je sada po ovoj cijeni 29, 30, 29, tu negdje oko 29 pleše. Ne znam, jutros nisam gledao stanje. Ja bi stavio 200 na Bitcoin i samo 100 u Hex, ako je moj budžet 300. Znači, 33% investicije bi stavio u Hex, a sa 67% investicije bi se pokrivao s Bitcoinom, jer što ako ovo što je loše postane gore? Ako postane još gore, ako klekne, ako padne, ako ode u nepovrat, uvijek znam da sam se štitio sa Bitcoinom i da ću se strpiti možda 3 mjeseca, možda 6, možda godinu, možda 2. Nebitno koliko se trebam strpiti, ali da je Bitcoin taj koji će me izvući iz te, recimo, loše odluke u tom datom trenutku kad sam rekao idem ja sa 33% današnjeg budžeta u Hex. Nisam išao sa 100, nisam se izložio sa 100 da poginem sutra. Ok, high risk, high profit, može otići puta 5, pa bi neko rekao jao, zašto je stavio samo 100, mogao je i 300. Svatko za sebe treba donijeti odluke. Ja osobno 33.67, to je jedini način na koji bi ja išao ovdje. Ne da se branim sa istim iznosom, nego sa duplo većim iznosom bi ga branio. Jer jednostavno, kripto je nepredvidljiv, ljudi, može ići u svim pravcima i doslovno trebate biti zaista, zaista oprezni. Kako bi vi, što vi mislite o ovome?
Napišite mi u komentar, svakako dajte jedan like, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala i pogledajte još videa. Pogledajte još videa tu na kanalu i ovih desno što vam se nalaze i tu, svukuda ih ima. I izbacujemo ih ko na traci. Ajde, vidimo se.